Za danas imamo jedan jako čudan članak za pročitati. Kao što ste vjerojatno shvatili iz naslova, dvije su bake pokušale oteti dijete iz vrtića. Pošto je ovo čudna situacija koja se dogodila u Hrvatskoj, naravno da je mjesto radnje iste u Splitu, gdje bi drugdje bilo. Split je kao Hrvatska Florida, uvijek se događaju najčudnije stvari. E sada, kako su to točno ove dvije starije žene pokušale oteti dijete? Dvije starije žene sredinom lipnja ove godine ušetale su u prostorije vrtića na Splitskom području i preuzele dijete. No do danas je ostalo nepoznato tko su žene koje su preuzele dijete. Igrom slučaja, ispred vrtića se sasvim slučajno našao otac djeteta i dijete mu se odmah pridružilo. No ostalo je nepoznato tko su žene koje su ga pokupile u vrtiću. Policija i dalje smatra da se nije dogodilo kazneno dijelo u slučaju kad su, bake, odvele tuđe dijete iz vrtića na Splitskom području jer nisu nastupile štetne posljedice. Hvala Bogu da je tata bio tamo u pravo vrijeme. Ovo se ne može nikako drugčije opisati nego Božje čudo. Zamislite da tata nije bio ispred vrtića. Možda bi to čak na kraju i bolje završilo, naravno ako pretpostavimo da bi se dijete vratilo svoje obitelji, jer bi ove dvije štrace bile uhićene za otmicu. Naravno, drago mi je što nisu uspjele svoj primijeniti do kraja, ali samo kažem. Ove dvije žene su se inače predstavile kao bake djeteta i samo tako su uspjele preuzeti dijete. Mislim kako će sada svi vrtići diljem Hrvatske malo bolje pripaziti na ovakve stvari, a pogotovo u Splitu, Zagrebu i tim većim gradovima Hrvatske. Sredinom lipnja, kako Dalmacija danas doznaje, dvije starije gospođe ušetale su u prostorije dječjeg vrtića i preuzele dijete od odgajateljica iako ih dijete ne poznaje. Jedna od njih se predstavila kao baka. Na sreću, u trenutku kada su izašle s djetetom iz vrtića pred njima se našao otac djeteta koji stanuje neposredno u blizini vrtića. U razgovoru s policijskim službenicima otac je naveo kako su mu navedene žene izgledale zbunjeno i jedna od njih mu je rekla da je trebala otići u vrtić po unuku. Nisu mu rekle kako se zovu, niti su mu van poznate. Govorile su hrvatskim jezikom i odavale dojam da su zbunjene. Temeljem obavljenih provjera utvrđeno je da je dijete kratko vrijeme bilo u društvu nepoznatih žena jer je uskoro nakon izlaska iz vrtića dijete srelo svog oca kojem se odmah priključilo, dio je ranijeg policijskog odgovora. Na sve to burno je reagirao član obitelji djeteta koje se možda pokušalo oteti, nezadovoljan radom policije, sigurnosnim stanjem vrtića i procedura. Još jednom kažem, hvala Bogu da je otac bio tamo kada je bio. Ove dvije žene nisu djelovale zbunjeno jer su zapravo bile zbunjene, nego su bile uplašene jer su mislile da će ih policija uhititi ili gore da će ih ovaj otac našamarati jer je to po meni i trebao napraviti. Isto tako je trebao ući u vrtići i šamarati osoblje koje je dalo njegovo dijete skroz nepoznatim ljudima bez da su trepnuli. Mislim stvarno kako se ovo događa. Ne razumijem kako su ove žene samo ušetale u vrtić i uzeli tuđe dijete. Jesu li rekle kao, e da, mi smo bake ovog djeteta, daj mi dijete, ili šta, stvarno ne razumijem. Otac je bio skroz upravu i u potpunosti ima pravo biti ljut i na policiju i na osoblje vrtića, jer je ovo smiješno. Nadam se da to dijete više neće niti jednom nogom kračiti u taj vrtić. Za kraj imamo izjavu oca djeteta. Naravno da sam šokiran. Nepoznate osobe odvedu dijete iz vrtića, oni nisu utvrdili tko su tu osobe, a iz čega onda zaključuju da u tome ne vide elemente kaznenog dijela. Ponavljam, mi ne znamo jesu li oni utvrdili njihov identitet. Ako nisu, onda vrlo hrabro zaključuju da u neovlaštenom odvođenju iz neutvrđenih razloga djece iz vrtića nema elemenata kaznenoga dijela. Puljak je obećao da će sva djeca na jesenu vrtiće. Trebalo bi i njega pitati, kao i ove u policiji i prosvjetnoj inspekciji, kakva im je sigurnost u vrtićima. Konkretno, u ovaj može ući i iz njega izaći tko hoće. Vrata su otvorena izvana, samo su za djecu zatvorena jer je tipka za otvaranje na jedno 190 cm visine. Nema nikakvu portirnicu na kojoj te netko dočekuje i evidentira. Sigurnosne kamere postoje, ali uopće nisu u funkciji. Ograda oko dvorišta je toliko niska da je i svako malo spretnije dijete može preskočiti, isto kao i potencijalni otmičar. Pitanje je kako tete daju djecu nepoznatim osobama ako su u vrtiću precizno evidentirane osobe koje jedine mogu preuzeti djecu, izjavio je nezadovoljan postupanjem i policije jer, kako kaže, nisu obavješteni ni o čemu. Ubiti, rekao je sve ovo što sam ja već rekao i u potpunosti se slažem s njim, što je logično, jer sam ja istu stvar rekao prije minutu vremena. Kako i neće biti šokiran jadan čovjek, dijete mu je skoro oteto. Slažem se s njim i u tome da ovdje i kako ima elemenata kaznenog dijela. Da se dijete na primjer deralo da ga ove žene ostave na miru, mislim da im policija ne bi samo tako progledala kroz prste. Što da otac nije bio tamo? Što da su ga ove žene otele i ovaj otac nikada više ne vidi svoje dijete? Što onda? Ovako je sve hvala Bogu dobro završilo, ali da je nešto pošlo po zlu, tko bi bio odgovarao za to? Nije mi stvarno jasna Hrvatska nekada, jer evo, otaci sam kaže da je vrlo lako i za djecu, a kamoli za otmičare da preskoče ogradu vrtića. No, to bi bilo to za ovaj video. Pitanje za vas je jeste li ikada pročitali ili čuli nešto čudnije i manje odgovornije od ovoga. Osoblje koje radi u vrtiću ima zadatak djecu štititi, a ne ih samo puštati s bilo kime. Hvala vam što ste izdvojili vrijeme od svoga dana da pogledate još jedan moj video. Ako ste uživali u istome, ostavite like, pretplatite se ako ste novi na kanalu, inače na kanalu radim životne priče kao što i obrađujem zanimljive članke kao što je ovaj. Zapratite me na TikToku kako bi pokazali dodatnu podršku, a ja se sada idem baciti u bazen jer je vani 35 stupnjeva i umirem. Pozdrav, čuvajte mi se, ako imate djecu čuvajte i njih i čujemo se u idućem videu.